Pozdrav svima, evo, odlučio sam snimiti ovaj video jer sam primijetio da velik broj ljudi je jako preplašen, da padaju u depresiju, anksioznost i ovaj, da je jednostavno jedna vrlo loša energija, loša vibracija straha, što je naravno bio i cilj koji je ovaj zadnjih par godina je vrlo uspješno ostvaren. Ovaj, i nažalost, s jedne strane mi je žao jako što nisu, koliko god da su neki ljudi se i u ove zadnje dvije godine probudili, osvijestili, još uvijek dobar dio ljudi nije zapravo svjestan što se događa, nije zapravo svjestan koliko su mediji moćni, ovaj, i koliko ovaj je loše za naše tjelesno i mentalno zdravlje neprestano biti u tom simpatičkom sustavu aktiviranom, znači bori se ili bježi, znači jednostavno da našem umu stalno šaljemo signal da se mi borimo za život, da nas neko želi ubiti, a ubiti ovaj, to nije ništa drugo nego jedna iluzija koju smo mi kreirali, odnosno ne mi, nego koje su nam usađene u naš um putem mainstream medija. Prije nego krenem, evo samo jedan podsjetnik, zadnja 24 sata za najveći popust ikad povodom mog 43. rođendana na mom web shopu, znači shop.daliborpetanić.com. Ukucajte kod DP43 za 43% popusta na kompletnu ponudu. Znači na sve knjige, na sve programe, na sve tečajeve. Ako ste ikad htjeli nešto od toga kupiti, a nije vam bilo vrijeme, niste možda bili financijski sposobni, sada vam je ovo idealna prilika, nikad nije bio ovako veliki popust. Znači je to jedan moj dar vama svima koji me pratite i koji me podržavate sve ove godine. Znači svakako preporučam, ako ništa drugo, barem ovaj tečaj koji sam složio upravo za ovu tu situaciju o čemu pričam, osnove tjelesnog i mentalnog zdravlja, znači tečaj ovaj koji traje 15 dana online, u kojem će dobiti najbitnija znanja da preuzmete kontrolu nad svojim tjelesnim i mentalnim zdravljem. Znači tečaj inače košta 600 kuna, 80 evra, sada ga možete kupiti ovaj za 43% popusta, znači zaista idealna prilika, svakako nemojte to propustiti. Ako želite neke opširnije, malo detaljnije tečajeve, imate ove druge, tijelo JUM, ili ako ste žena, recimo baš namijenjeno za žene, žena kraljica program, program 24 tjedna koji traje, znači jedan drugi program isto nakon toga. Znači, zaista ima lijep izbor programa ovaj, koji možete odabrati. Možete odabrati mjesečnu članarinu sa treninzima u realnom vremenu, edukacijama i svemu ostalom. Znači, ima jako lijepih programa u ponudi i sigurno sam da ćete naći nešto od sebe ili kao poklon nekoj dragoj osobi ukoliko ne želite nešto za sebe osobno. Ok, znači, vratimo se na temu. Izuzetno, izuzetno je bitno u ovim trenucima da ne gledate televiziju, naravno uvijek, ali sada pogotovo da ne gledate televiziju, da ne čitate novine i da ne na online portale. Općenito bi bilo sada idealno ako želite zaista vrlo brzo osvijestiti u biti koliko zla čine ti mainstream mediji, čine to hranjenje strahom. Daću vam jedan izazov. Evo, probajte 72 sata, znači 3 dana, uopće ne gledati, znači, ni televiziju, ni čitati novine, ni biti čak i na društvenim mrežama. Evo, vjerujte mi, znači, ako mogu ja, koji stvarno koristim to u prije svega u poslovne svrhe, vjerujte mi da možete vi 72 sata, barem bez društvenih mreža. Isto tako je vrlo bitno, ako neko vam u vašoj okolini počne pričati o ratu, o, odmah maknite se ili kaže molite, nemojmo sad pričati o ovome, ne zanima me. Znači, samo 72 sata se malo odmaknite iz tog matrisa, maknite se od svih tih informacija. I vidjet ćete, nakon samo ta 3 dana, a možda čak i prije, u biti koliko ćete se bolje osjećati i koliko su te negativne informacije, koliko je to stalno
šopanje strahom čini, čini lošeg za vaše zdravlje. Znači, ako malo pratite samo ovaj, recimo zadnje dvije godine koliko je bilo te histerije oko te ovaj, korona i svega, i sad odjednom je to nestalo. Sad više niko ne priča o tome. Znači, to bi vam trebalo biti neko, nekako mali pokazatelj, ok, da nije to nešto sumnjivo, sad odjednom je to nestalo, sada odjednom prebacujemo fokus na, na ovu situaciju u Ukrajini. Znači, samo idemo iz jednog straha u drugi i samo širimo i samo negativu i samo strepnja šta će biti sutra kako će. Baš sam napisao ovaj prekjučer taj post koji je jako lijepo prihvaćen. Ako će biti smak svijeta, čemu briga? Čemu ta stalna briga? Čemu ta stalna strah? Ako neće biti, a neće, opet čemu briga? Razumijete kako je jednostavno? Većina ljudi se ovaj deklarira kao vjernici, tako, svi nešto vjerujemo, sad nema veze kako zovete, kako gotovo zovete što vjerujete. Ali ako vjerujemo, znači, u energiju, univerzum, u Boga, šta god, ako vjerujemo, znači, u dobro, ako vjerujemo da će na kraju to pobijediti, pa čemu na taj strah toliki? Zar ne shvaćate u biti koliko je ovo velik test, ispit vjere i koliko većina ljudi na njemu pada? Znači, ako vjerujete, čemu taj strah? Ako znate da svakom dolazi po zaslu, da svakom dolazi ono što je ovaj, kroz svoj rad, kroz svoj doprinos društvu, kroz svoj odnos prema drugim ljudima, prema svijetu, radio da ćemo doći po zaslu. Čemu onda toliko taj strah? Čemu toliko ta briga? Čemu toliko ta anksioznost? Naravno, odgovor je vrlo jednostavan. To je to hranjenje strahom kroz ovaj medije. I zato je ključna, prva najbitnija stvar za momentalno ozdravljenje, tjelesno i mentalno, je da maknete pristup tih informacija. Jer morate znati, ne zovu se džabe televizijski programi, jer programiraju vaš um. I sve medije, svi kanali, znači sve praktički što gledati, sve to toliko povezano i doslovce to je, ako ste gledali možda onaj dokumentarac Monopoly, savjetujem ga svakako da ga pogledate, gdje je jasno pokazano biti koliko jedna, dvije kompanije posjeduje većinu svijeta. Sve medije, znači farmaceutske industrije, prehrambenu industriju, sve. I na taj način je vrlo jednostavno, možete doći do zaključka zašto je tako teško izaći iz tog sustava, jer na neki način smo svi povezani s njim. I zato je jako bitno kad god možemo svojom voljom i na svoje načine prestati hraniti taj sustav. A prestajemo hraniti kad prestanemo biti dio njega, barem na neko kratko vrijeme. Tako da, za početak, nećemo sad pričati svim ovim ostalim stvarima, da ne idemo u dubinu, ajmo samo prestati davati svoju pažnju i pozornost mainstream medijima. Druga stvar, jako bitna, kad budete ta tri dana, znači doslovce makli se od svih tih informacija, kad budete u to nekom miru, tišini, zatvorite oči, osvijestite malo disanje, probajte samo ta tri dana disati. 5 sekundi udisaj, 5 sekundi izdisaj. Ako vam se desi neka stresna situacija, ako nešto se desi iznenada što vas izbaci tako, samo odmah zatvorite oči, vratite fokus. I iskoristite ovu vrlo jednostavnu drugu tehniku za momentalno smirivanje, to je 4-4-4-4. 4 sekunde udisaj, 4 sekunde zadržite dah. 4 sekunde izdisaj, 4 sekunde zadržite dah. I tako dišite oko 3 minute i vidjet ćete odmah kako ćete se smiriti. Znači, izuzetno, izuzetno je bitno da shvatite kako naše tijelo i naš um funkcioniraju i da znate da je naš um nema uopće pojma u kojem se mi nalazimo dobu, niti on može to razaznati. On samo stvara sliku stvarnosti bazirajući se na našem feedbacku, ono što mi njemu šaljemo. Znači, ako mi prije svega sa ubrzanim plitkim disanjem njemu šaljemo signal da se borimo za život, nešto nije u redu. Znači, u tom trenutku on sve stavlja sa strane, probavu, rekuperaciju, asimilaciju, hrane, sve. Znači, i sada mu je samo fokus dati svu energiju, svu krv dati u mišiće, da možemo potrebno da se spasimo od imaginarnog lava. Taj lav ne postoji, mi nismo u džungli, mi smo u
u razvijenom dobu, najrazvijenijem od kad postoji čovjek, u najviše obilja od kad postoji čovjek živimo, ali svojim mislima mi stvaramo tu džunglu koja nije realna. Znači, prije svega disanjem, onda svojim mislima. A te misli nam se stalno usađuju putem ovih mainstream medija. Zato je ključno da se od toga maknete. I ako ste ikad vidjeli ovako ono usporedbe, znači, ako dvoje ljudi, recimo, gleda kroz rešetke, jedan vidi sunce i dvorište, a drugi samo vidi da je u zatvoru. Znači, ovo tu je naš najveći dar, ali to tako je naše najveće prokletstvo. I, nažalost, nismo dobili te s rođenjem upute kako da se njime koristimo. Da, to je isto jedan od razloga zašto sam stvorio ove svoje tečajeve, tijelo i upute za korištenje i ovaj osnove tjelesnog i mentalnog zdravlja. Upravo to da vam na jednostavan način da vas educiram, da shvatite biti koliko zapravo to lako mi možemo promijeniti svoju realnost i svoju sliku svijeta. Jer mi je kreiramo sa svojim mislima. I to je ono što je ljudima teško razumjeti. Pa kako? Pa ovo je realnost. Ne, to je realnost koju ste vi sami stvorili, nažalost, uz puno vanjskih utjecaja. Ali kako možete objasniti, dvoje ljudi živi na istom mjestu, imaju iste poslove, imaju isto slobodno vremena, imaju iste prihode, jedan je jako sretan, drugi je jako nesretan. U čemu je stvar? Živi na istom planetu. Znači, shvaćate u biti koliko naše misli, koliko mi možemo sami utjecati na kvalitetu svog života. Ali, nažalost, ljudi koji nemaju dobrih namjera i koji imaju saznanja koje bi, da se iskoriste na pravilan način, mogli drastično promijeniti svijet u vrlo kratkom roku, koriste to za loše stvari, za primjerice ovakve eksperimente nad ljudima, praktički ovo za njih 100 godina što se događa, jedan veliki eksperiment nad ljudima. Jako je bitno da shvatite u biti da mi imamo moć doslovce, da se stvarno kreiramo život iz snova i to zaslužujemo. Ali moramo shvatiti kako funkcionira um, kako je on u biti vrlo, vrlo kao spužva, znači primčljiv za sve moguće informacije, koliko je bitno kakvim smo ljudima okruženi, okolinom kakvim smo okruženi, što gledamo, što čujemo, što osjećamo, što dodirujemo. To su sve signali koji našem umu šalju nekakvu sliku i on prema tome stvara naš svijet, našu realnost. Zato, dragi moji, dvije najbitnije stvari da ponovimo za momentalno smirivanje i ozdravljenje. Znači, odmaknite se, probajte ovaj ispit 72 sata i samo stalno osvješćujte disanje. I ako želite, ako se pitate šta je istina, toliko ima sad informacija, više ne znate ovo šta, najbolje je uopće da ništa to ne gledate, samo opet neko vam daje nekakvu sliku. Čim vi upijate neku informaciju, to nije vaša istina, nego to je istina koju vam neko drugi govori, što uopće ne mora biti u vašem slučaju točno. Tako da, ako želite uvijek, vezano za bilo šta, saznati pravu istinu, zatvorite oči, nađite se svoj neki kutak mira, stavite si ruku na srce i samo se pitajte što je istina, da li je ovo istina. I uvijek ćete dobiti taj odgovor. Znači, naš najveći problem zašto smo u takvom lošem zdravstvenom stanju, što smo se maksimalno odvojili od onog našeg unutarnjeg ja, od našeg bića, od povezanosti sa onom gorem silom i energijom, Bogom, kako god to zovete. Znači, to je naše to je cilj bio ovih svih psihopata koji vladaju stoljećima svijetom, da nas odvoji od onog istinskog ja, od prirode, od nas samih, da počnemo sumnjati u nas same, da prihvaćamo neke druge istine, da nas se makne sa puta istine. Znači, to je najveći izazov praktički današnje vrijeme, bez obzira koliko imamo krasnih danas informacija dostupno više nego ikad zadnjih 20 godina, ali s druge strane imamo toliko tih distrakcija, toliko tih lažnih informacija, tako da je stvarno, da bi stvarno saznali objektivno što je prava istina, ponavljam, moramo se odvojiti od svega, moramo se naći svoj mir i moramo se opet povezati sa samim sobom, jer naša duša, naš unutarnji taj neki instinkt, što se kaže, nam uvijek daje prave odgovore. Samo moramo se utišati, usporiti
i sve će nam biti jasno. Evo, nadam se da sam vam pomogao. Svakako ponavljam, ne propustite još ovih sljedećih 24 sata, iskoristite priliku, tečajevi vam zaista mogu promijeniti život, programima mogu promijeniti život, šta god izaberete nećete pogriješiti, i što god treba, naravno tu sam uvijek za podršku, za odgovore, za motivaciju, što god. Hvala vam svima na podršci svo vrijeme i vjerujte, vjerujem da ćemo se jako, jako još družiti i očekujte puno lijepih novih informacija i videa. Vidimo se u nekom od sljedećih videa, a do tada dišite, usporite, budite u prirodi i maknite se od bilo kakvih informacija koje vam mogu usaditi programe, hipnotizirati vas i na kraju krajeva trovati vaš um. Ćao svima!